Hvaljeni su si Marija, dragi naši gledatelji. Laudato obiteljska televizija i u emisiji Izdvojeno obrađuje obiteljske teme, želeći na taj način pomoći mnogima od vas, poštovani roditelji. U večerašnjemu susretu govorit ćemo o djeci i mladima s kojima je izazov živjeti. Naime, travanj je mjesec svjesnosti o autizmu. Kako prepoznati autizam i kakve su perspektive za djecu kod koje se uoče simptomi? Imamo li dovoljno stručnjaka, što roditelji mogu učiniti, a gdje sustav može pomoći? Gošća emisije Izdvojeno danas je ravnateljica Centra za autizam, gospođa Žarka Klopotan. Hvaljeni su si Marija, dobro nam došli. Uvijek je. Pozdrav i vama i hvala vam na pozivu. Mjesec travanj je intenzivan mjesec za vas, ali on nije jedini u godini. Cijele godine mnogi se roditelji susreću s ovim pitanjem i strahom. Je li nešto autizam, nije autizam? Neki možda previše strepe pa vide simptome kojih možda i nema. Neki su pak prepušteni samima sebi, pa molim vas pomozite nam definirati o kakvom se poremećaju radi. Što je to autizam? Radi se o poremećaju koji se javlja u ranom djetinjstvu do treće godine života, što ne znači da će svako dijete biti i prepoznato i dijagnosticirano do te treće godine života. Problemi, ako tako mogu reći, a problemi jesu, se očituju na planu komunikacije, u socijalnim odnosima i u komunikaciji. To je nekako temelj gdje se mogu javiti kod djeteta određena odstupanja od urednog razvoja. Na planu komunikacije to se može javiti i pokazati na različite načine, u različitim oblicima. Bilo da dijete bude potpuno neverbalno, dakle da uopće ne koristi govor, bilo do jednog drugog raspona, druge krajnosti, da čak bude previše ekspresivno i previše nametljivo. Dakle, široki je raspon i velike su razlike među djecom sa poremećajem iz spektra autizma. Isto je tako i na planu socijalno-emocionalne uzajamnosti, na planu socijalnih razmjena. Neko dijete će vrlo teško ili gotovo nikako stupati u socijalne interakcije, u socijalne odnose, biti izolirano, biti povučeno, dok u tom cijelom nizu različitih slika ponašanja koje se mogu javiti, drugo dijete će pak možda biti također na neki način previše zainteresirano za kontakt i nametljivo. Isto tako za djecu s autizmom i za osobe s autizmom karakteristična je sklonost jednoličnosti, rutinama i jedan otpor prema promjenama. Veliki se problemi mogu javiti u prijelazima kad dijete prelazi iz jedne aktivnost u drugu. Ponekad mu je teško završiti neku aktivnost i započeti drugu aktivnost. Dakle, i također kod djece s autizmom i kod osobe odraslih s autizmom javlja se jedna sklonost posebnim interesima, vrlo specifičnim interesima, bilo skupljanju nekih predmeta, bilo pretjeranom interesu za neke teme i sa strane promatrajući može nam izgledati da je dijete opsesivno zainteresirano za neke teme. Uz to se javlja i jedna pretjerana osjetljivost na podražaje iz okoline, a može biti i nedovoljna osjetljivost na podražaje iz okoline. Tako da primjerice dijete može biti uistinu pretjerano osjetljivo na buku, na zvukove, na svjetlost ili u nekim drugim slučajevima nedostatno osjetljivo. Sama ta riječ spektar, i to sam nekako govoreći pokušala dodirnuti, nam
isto ukazuje na tu raznolikost i na jako velike individualne razlike koje postoje među djecom s autizmom. I često ponavljamo sintagmu, kada si upoznao jedno dijete s autizmom, upoznao si samo to jedno jedino dijete, ne poznaješ druge. Jer je upravo za autizam karakteristična ta velika, velika međusobna raznolikost, velike individualne razlike. Oprostite, ako vas smijem pitati, zašto to nastaje? Je li to neki nasljedni poremećaj ili koji je okidač za njegovo očitovanje? Sa sigurnošću ne možemo utvrditi koji je točno uzrok autizma i zašto on nastaje. Postoje različite teorije o tome što bi bio uzrok. Govori se sada već i o tome da bi uzrok bio genski. Govori se o tome da su i različiti okolinski čimbenici mogu biti uzrok, ali ono što sigurno znamo da se radi o jednom odstupanju u neurobiološkom razvoju. Dakle, tu je negdje u središnjem živčanom sustavu došlo do nečega zbog čega su djeca drugačija i ona se drugačije ponašaju. To je eto, jedna opća slika, jedan opći dojam, jedno obilježje djece s autizmom da su ona u ponašanju nerijetko drugačija i možemo primijetiti to jedno odstupanje, na primjer i u stereotipnim pokretima. Može se javiti mahanje ručicama, hodanje na prstićima. Evo, to su isto neke motoričke manifestacije koje mogu ukazivati na odstupanje od urednog razvoja. Sada, slušajući vas, mnogi su roditelji možda tražili, aha, ima li moje dijete ovo, ima li moje dijete ono, no do postavljanja dijagnoze treba proći jedan put zaista i pregleda i testiranja i tako dalje. Ne možemo na temelju jednog ili dva izdvojena simptoma reći to je autizam, moramo nešto poduzeti. Tako je, točno ste rekli, nikako ne možemo reći na osnovi jednog ili dva simptoma, niti na osnovi jedne emisije, niti na osnovi svoga pretraživanja interneta, što se u današnje doba itekako događa, da roditelji sami istražuju određene teme i pokušavaju donijeti određene zaključke, ne samo vezano za autizam, nego i za različite druge pojavnosti. Doći do dijagnoze je ipak složen put i to mora sigurno uključivati niz zdravstvenih pregleda i pregled, naravno, pedijatra, neuropedijatra ili neurologa, psihologa, logopeda, edukacijskog rehabilitatora i druge neke zdravstvene teškoće treba ipak isključiti, da se možda ne radi o teškoćama u sluhu, teškoćama u slušnoj provodljivosti. Treba ipak napraviti snimanje mozga da se s te strane vidi o čemu se radi i dobro bi isto bilo da dijete bude testirano i testom koji se zove ADOS. Sve više ima stručnjaka u Republici Hrvatskoj koji su završili tu kompleksnu edukaciju za ADOS i koji su spremni procijeniti i dijete i tim instrumentom. Tako da je više toga što uključuje jednu dobru i kvalitetnu dijagnozu, ali ono što je nesumnjivo, ona mora biti timska i nikako ne može jedan stručnjak odlučiti o tome da se kod djeteta radi o autizmu. Zato što je to složen fenomen, zato što je to stanje koje traje cijeli život, može biti i ozbiljna promjena i jest ozbiljna promjena u životu neke obitelji i zato mu uistinu treba prići sa punom odgovornošću. Ova rečenica koju ste rekli da traje cijeli život je nešto što može mnoge roditelje u prvom susretu s autizmom šokirati. Pa kako ćemo živjeti? Pa kako će to dijete kasnije kao odrasla osoba živjeti? Uistinu, može li se i na koji način olakšati život s autizmom?
Sigurno da se život sa autizmom može olakšati i da društvo, zajednica, različite usluge koje su omogućene roditeljima u toj najranijoj dobi mogu dati podršku obitelji i mogu pomoći obitelji. Ako idemo točno određenim redom, dakle ako je dijete prepoznato, dijagnosticirano, onda bi za to malo dijete bilo jako važno da ono dobije stručnu podršku kroz sustav rane intervencije. Dakle, da stručnjaci za rani komunikacijski razvoj, govorno-jezični razvoj pružaju podršku djetetu, daju mu stručnu podršku, ali isto tako i da roditelje upućuju o tome kako, reći ću, poučavati malo dijete sa komunikacijskim odstupanjima ili možda već i sa autizmom. Oprostite, samo sam htjela još pitati za jedan simptom, nešto što je roditelje najčešće najviše šokiralo. Evo, prateći baš takve obitelji koje imaju autizam i dijete autistično u svom okrilju, muče se i s pojavom čak agresije. Nedavno sam vidjela fotografije jedne dječje sobe gdje su jastuci rastrgani u jednom času, gdje je sve razbacano. Mama vrati to sve na početak i čeka sljedeću epizodu jednog takvog ispada. Je li agresija sastavni dio autizma? Agresija nije simptom autizma, ali se može javiti i djeca se mogu ponašati na jedan takav izazovan način, također iz različitih razloga. Dakle, nikako se ne mora dogoditi da svako dijete s autizmom ponekad ima takvo izazovno ponašanje, ali se može dogoditi i događa se. Ono što ste rekli, individualno. Da, i individualno je i ovdje, sad recimo u ovom slučaju koji ste vi naveli, ovisi o situaciji. Tu je teško da li će roditelj sam moći odgonetnuti zbog čega je došlo do takvog ponašanja djeteta. Mislim da bi tu bilo nužno uključivanje stručnjaka. U toj situaciji ovakvog ponašanja koji je teško za dijete, teško je za roditelja i teško je i vama bilo promatrati to ponašanje, potrebno je otkriti što je uzrok, što je razlog, što dovodi do takvog ponašanja, što dijete nama govori tim ponašanjem. Zato je za malu djecu s autizmom, ako smo rekli da je u komunikacija često njihov problem, da oni mogu biti neverbalni, dakle već u rano doba treba raditi na podržavanju razvoja komunikacije, na podržavanju jezično-komunikacijskog razvoja, dati, poticati i govorno-jezični razvoj, iako vidimo da dijete ne može govoriti, da ono nije verbalno, dati mu druge alate kojima će ono komunicirati. Dakle, podržavati i razvoj prirodne geste i uvesti slike kao jedan put komunikacije, komunikaciju putem razvoja, putem razmjene slika, da bi dijete moglo izraziti svoje potrebe, da bi moglo reći što želi. Dakle, jedan razlog može biti što dijete nije uspjelo iskomunicirati ono što treba od okoline. Okolina ga ne razumije jer ono ima određene teškoće u komunikaciji i onda dolazi do manifestacije takvog ponašanja. Ako je dijete neverbalno, malo dijete, ono čak može biti i gladno i žedno, da čak ne može to niti prepoznati da je gladno i žedno, a kamoli da bi na nekakav način moglo to iskomunicirati sa majkom. Ponekad to može biti i privlačenje pažnje. Dakle, jednom pažljivom observacijom što je prethodilo tom ponašanju koje je bilo upečatljivo za nas i za koje nikako ne želimo da se ustali, niti da se ponavlja, niti da se dijete tako osjeća, trebalo bi utvrditi što dovodi do njega i onda pokušati eliminirati te uzroke da se ono više ne bi ponovilo. To u svakom slučaju je znak da nešto djetetu nije dovoljno
dobro s djetetom nije dobro ili u okolinskoj podršci nije dobro. Trebalo bi znati kakvo je to dijete, je li ono malo. Kod male djece često se događaju takozvani regulacijski poremećaj. Da djeca dakle imaju i teškoće u hranjenju, i teškoće u spavanju, i u plakanju čak, da previše neka djeca plaču. Sve to može dovesti i do umora i da onda dijete reagira na jedan takav način koji nije dobar. Još jedno pitanje. Kada to dijete prođe kroz pubertet koji je sam po sebi turbulentno razdoblje i dođe u odraslu dob, imaju li takve osobe budućnost bez roditeljske skrbi? Dakako da se svaki roditelj pita što će biti s mojim djetetom kad ostarim, kad više neću moći pomagati, pratiti itd. Gospođo Klopotan, što ćemo s njima u odrasloj dobi? Što dijete treba više podrške. Dakle, što je više izražena ta jedna slika autizma, to više to može biti zabrinjavajuće za roditelja, ali opet može biti zabrinjavajuće za roditelja i ako je slika blaže izražena. Kako će se to dijete snaći u ovome svijetu? Tko će ga podržati? Hoće li mu se nešto loše dogoditi? Za one koji trebaju veći stupanj podrške, koji su osobe koje žive u centru za autizam. Kod nas, u našoj ustanovi, ne samo u našoj, nego i u drugima sličnima, radi se o školovanju za djecu s većim teškoćama u razvoju koje traje do 21. godine života i tu ne dolazi do osposobljavanja, naravno, za određeno zanimanje, nego za život u stambenim zajednicama ili u životnim zajednicama gdje je potrebna skrb 24 sata. Dakle, uvijek netko mora biti uz osobu, uvijek joj pružati podršku. I naravno da takva skrb iziskuje i puno osoblja i ona jako, jako dugo traje od 21. godine života pa do kraja života određene osobe. I naravno da to i za sustav, za državu, za onoga tko financira, to može također biti izazovno i skupo, ali to nikako ne smije biti razlog da se sustavna skrb o osobama s autizmom ne razvija. Tako da je ponekad opravdanost ili možda čak i vrlo često je opravdanost roditelja za zabrinutost roditelja za budućnost njihove djece velika. Jer niti u Zagrebu, niti u Republici Hrvatskoj sustav brige za odrasle osobe s autizmom jednostavno nije dovoljno razvijen, nije dovoljno uređen. A dodatno tu situaciju usložnjava to što osoba s autizmom ima sve više. Dakle, djece je sve više, naravno onda je i učenika sve više i odraslih osoba je sve više. I mi kao zajednica i kao društvo, evo ponovit ću, niti u gradu Zagrebu, niti u Splitu znam situaciju, niti u Osijeku, nismo dovoljno spremni da bismo pružili i organizirali odraslim osobama s autizmom sve ono što je potrebno i da bi oni dobili i kvalitetno stanovanje i kvalitetnu zdravstvenu skrb. Naprimjer, ako u jednoj životnoj zajednici živi 5 osoba s autizmom, oni stalno, te osobe stalno trebaju podršku, uvijek s njima u stanu netko mora biti. Ako osoba, jedna od njih, mora otići na zdravstveni pregled, tko će biti sa onim drugim osobama? Dakle, dvije osobe su potrebne da skrbe o jednom malom broju djece i to uistinu osoba i to uistinu u nekim trenucima može biti vrlo, vrlo, vrlo zahtjevno, ali to nas nikako ne oslobađa odgovornosti da se kao zajednica i kao društvo pobrinemo za ono što je osobama potrebno.
posebno ovima osobama koje trebaju veći stupanj podrške. Ne trebaju sve osobe sa autizmom jednaki stupanj podrške. Neke osobe će završiti i srednju školu, osposobit će se zaposliti, ali i te osobe zbog autizma imaju teškoće i u socijalnim odnosima i u komunikaciji i također mogu u različitim situacijama biti i frustrirane i vrlo anksiozne, također iz različitih razloga. Tako da, evo, uz riječ autizam, ono izvorno dolazi od grčke riječi autos, što znači sama. Druga riječ koja bi se tu nekako vezivala uz autizam, uvijek ide podrška, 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 podrška je zaista, zaista potrebna. I od obitelji, i od neke obiteljske mreže, ali obavezno od šire zajednice, jer ne može obitelj sve to riješiti. Kažete, nemamo kapaciteta, pogotovo stručnjaka ili recimo osoba koje bi se u ovim zajednicama gdje žive osobe sa autizmom od 21. godine pa nadalje njima posebno pobrinule, ali to nas ne oslobađa odgovornosti. Tako sada je. Dolaze roditelji koji se udružuju, koji se povezuju u pojedinim sredinama gdje nema centara, kao što spominjete Zagreb, Split i Osijek. Koliko vam ta suradnja roditelja može pomoći da stvarno osvijestimo da ti ljudi trebaju pomoć, nema nas, ali idemo nešto učiniti. Ne možemo sklopiti ruke, nema nas, ne tiče nas se i to je to. Da, sigurno se slažem sa time da nikako ne možemo ostati pasivni, da o tome stalno treba i govoriti i zalagati se za prava ovih osoba. U sam Centar za autizam osnovan je prvenstveno zbog velikog, velikog angažmana roditelja. Zato što je prije 40 godina kada smo mi osnovani i kada su prepoznata prva djeca sa autizmom i specifična njihova ponašanja u ono vrijeme, pogotovo bez odgovarajuće stručne podrške, možda i bez odgovarajućih stručnih znanja kako bi se prema njima trebalo obhoditi i kako bi trebalo metodički pristupiti. Oni su, dakle, roditelji su vidjeli da za njihovu djecu nema mjesta, čak ni u tadašnjim specijalnim školama. Oni su bili izbacivani iz specijalnih škola prije puno, puno godina i osnovan je Centar za autizam. Tako da ta bliska suradnja s roditeljima nama nije strana. Prije smo više surađivali i sa Udrugom za autizam Zagreb i sa Savezom udruga za autizam Hrvatske. Sada je to malo drugačije. Oni su se više profilirali kao jedan nevladin sektor, ali mi surađujemo svake godine, biramo novo vijeće roditelja i predstavnici roditelja u vijeću roditelja iz godine u godinu. I roditelji su, naravno, i svi smo mi kao osobe različiti, ali oni se angažiraju o tome da bi nam i pomogli u nekim akcijama i pomogli u nekom djelovanju prema nadležnima za ostvarenje naših potreba i podupiru i rad centra i zalažu se i za proširivanje kapaciteta i za boljitak svoje djece u svako doba i u predškolskom razdoblju i dok su učenici i kasnije, kada je također vrlo, vrlo osjetljivo, važno, a to je u ovoj dobi odraslosti i kasnije i starosti. Uspijevate li u mjesecu travnju zaista produbiti i pobuditi tu svijest o autizmu, da vas se čuje, da se čuje za izazove roditelja, vas u Centru za autizam, za nedostatak prostora, stručnjaka i tako dalje. Pa iz godine u godinu imamo, naime, mjesec travanj. Ima li nekih pomaka, gospođo Klopotan? Teško je sada jednostavno i jednoznačno odgovoriti na ovo pitanje. Mi se već niz godina trudimo mjesec travanj doista obilježiti kao mjesec svjesnosti o autizmu. 2. travnja kao svjetski dan svjesnosti o autizmu.
i zaista organiziramo različite akcije od samog događanja na sam 2. travnja u našoj ustanovi, gdje pozivamo i suradnike i partnere i medije i roditelje i želimo pokazati što kao ustanova radimo, što su naše jake strane, želimo istaknuti koje su naše potrebe, što je ono što nemamo. I tijekom cijelog mjeseca travnja također niz aktivnosti, to je i u gradskim knjižnicama i kao likovne izložbe i kroz predstavljanje knjiga. Koji su rezultati toga, teško je mjeriti. To sigurno poruka dopire do nekoga, ali ipak mi još uvijek nismo zadovoljni. Sigurno je porasla osviještenost zajednice, sigurno možda više i nema čovjeka koji nije čuo za autizam i koji ne zna za autizam. Ali mislimo da mi kao ustanova još uvijek nemamo ono što nam je potrebno, a to je daleko više primjerenog prostora, senzorno-integrativnog okruženja kakvo je odgovarajuće za djecu s autizmom i za njihove i senzorne potrebe, visoko strukturiranog prostora koji također odgovara potrebama te djece i općenito imamo nedostatak prostora u školi. Djece s autizmom, učenika s autizmom je sve više koji uistinu trebaju baš takav program kakav mi u ustanovi imamo. Specijalizirani program za djecu s autizmom. Dakle, tu nekako slobodno mogu reći, to su ona djeca koja neće uspjeti u redovnoj školi, koja nisu uspjela u redovnoj školi i moraju baš biti u takvoj ustanovi kakva je naša. Dakle, tu osjećamo da nije učinjeno dovoljno i da treba učiniti više i isto tako nam je i u programu za odrasle, gdje je također taj dio naše ustanove potrebno urediti bolje, kvalitetnije i to su te poruke koje uvijek šaljemo i dok i sebe preispitujemo da li smo ih poslali na pravi način, da li smo bili dovoljno jasni. Onaj odgovor koji dobivamo, više se ponekad osjećamo da je ta skrb deklarativna i na razini jednoj verbalnoj da svi razumiju, ali nedostaje nam akcije. Evo, u stvari za Centar za autizam, a mislim da mogu reći i šire, posebno za odrasle osobe s autizmom, potrebno je više akcije, više djela, više životnih zajednica, više radionica, više prostora, više stručnjaka. Baš kod odraslih je specifično da će i sami edukacijski rehabilitatori radije odabrati raditi s malim djetetom nego što bi radili sa odraslom osobom s autizmom. Onda kako je općenito nedostatak stručnjaka, tu je još i veći nedostatak stručnjaka. Možda sam čak preveliki naglasak i stavila na odrasle osobe, a možda i nisam. Ali dobro, slušajući roditelje male djece i oni često imaju problema i u čekanju dijagnoze i u nalaženju odgovarajuće stručne podrške. Ponekad čak se čini da za tu individualnu podršku, individualan rad, zapravo je potrebno i puno financijskih sredstava da bi se djetetu to odmah, brzo, kvalitetno, najbolje omogućilo. I to je isto bolno da može to osigurati svom djetetu onaj roditelj koji ima financijska sredstva ili će pak se financijski iscrpiti do kraja da bi pomogao djetetu, a neko drugi to neće moći, dulje će čekati
čekati na javne servise i na, ne znam, ili u upisu specijalizirani vrtić ili da dijete dobije negdje na uputnicu, na primjer, pomoć logopeda. Ali moram primijetiti ovdje, dakle, nismo frizirali istinu, ima problema, ima velikih izazova, ali nekako mi se najljepšim učinila ona vaša rečenica kad ste rekli na poticaj roditelja. Nastao je centar za autizam. Mm-hmm. Roditelj koliko ljubav ima za dijete, bez obzira s kojom se poteškoćom dijete susreće, toliko ta ljubav može preskočiti niz prepreka, a još kad se roditelji udruže, kad se stručnjaci udruže, onda budemo zahvalni za ono što imamo, pa s tim kapacitetom možemo ići dalje i ja vjerujem da će biti odjeka i baš to kada čovjek misli da je nemoćan, onda je najplodniji, pa to želim i vama i Centru za autizam i zahvaljujem što ste nam ovako otvoreno, ali i hrabro govorili, pogotovo za roditelje koji se susreću s ovim pitanjem, jer možda baš u ovakvim situacijama roditelji uvide koliko su snažni. Hvala lijepa vama na pozivu. Mislim da ste ovim pozivom i vi doprinijeli produbljivanju svjesnosti o autizmu i jednom mogućem i poboljšanju položaja osoba s autizmom u zajednici i u našem društvu. Puno vam hvala na gostovanju u emisiji Izdvojeno. Molim. A ovom emisijom, poštovani roditelji, pogotovo vi koji se susrećete s autizmom kod svoje djece, željeli smo vam poručiti da niste sami. I zaista velika je snaga roditelja, pogotovo kada se bori za svoje dijete, kada mu želi osigurati lakši put. S nama je bila ravnateljica Centra za autizam, gospođa Žarka Klopotana. Ja vam zahvaljujem za ovaj susret, na kraju kojega još najavljujem pregled dana. Do idućega Izdvojenog. Doviđenja. U svetištu čudotvorne Gospe Sinjske održan je Dan obitelji Krvi Kristove. Okupile su se brojne sestre, misionari Krvi Kristove, suradnici i članovi zajednica Krvi Kristove iz Hrvatske te Bosne i Hercegovine. I ovo je jedna prilika, godišnja prilika gdje se mi okupimo, zajedno slavimo Boga, produbljujemo našu duhovnost Krvi Kristove koju sve živimo, ujedno je to i formacija naših članova, ali međusobno upoznavanje, zajedništvo, evo kroz ovakva misna slavlja i molitvena, sada u ovom uskrsnom vremenu posebno slavimo Gospodina za dar otkupljenja po snazi Krvi Kristove. Na susretu su se okupljeni imali priliku i upoznati s poviješću Sinjskog svetišta. Zajedno su proslavili i svetu misu koju je predslavio don Giuliano Trdić. Bog svakoga od nas hoće spasiti, ali istovremeno svi zajedno, pogotovo vi koje okuplja krv Kristova, posrednica svakog spasenja, je upravo vi uključeni ste u taj proces spasenja drugih ljudi, spasenja svijeta. Da zazivate snagom krvi Kristove, milosrđe, milost za spasenje mnogih koji se nalaze oko vas. Mnogi koji nikad neće ni znati da ste vi bili ti koji su zazvali Božju ljubav i Božji pogled i Božje milosrđe. Otklonili pogled srdžbe Božje, a prizvali pogled Božje ljubavi i Božjeg milosrđa na njihov život. Zato to vas je okupilo. Okupila nas je upravo ovo što čitam u dijelima apostolskim, okupio nas je Bog. Don Giuliano u homiliji je istaknuo kako je tajna ljudske veličine i sreće otvoriti srce Bogu da mijenja čovjeka. Da te uzme, da te koristi za drugog čovjeka. Pa što su bili vaši Marija de Matijas i Gašpar de Bufalo? Upravo to, ljudi od krvi i mesa koji su se dali Bogu do kraja. Kako je Bog od njih tražio? Na način na koji je tražio, na potpuno neočekivane načine. To Bog traži od svakoga od nas. Stavlja te u točno određenu sredinu i čini od tebe u toj sredini sredstvo ljubavi. Ali što čovjek, kako može primiti ovu milost? Vidite, sad dolazimo do drugog koraka. Prvi je što Bog traži od nas. Traži promijenjenog čovjeka. Kako do toga dođe? Djetinjim stavom pred Bogom. Kaže Isus na jednome mjestu, odnosno u Evanđelju po Mateju, čitamo: tko je dakle najveći u kraljestvu nebeskom? On dozove dijete, postavi ga posred njih i reče: zaista kažem vam, ako se ne obratite, ne postanete kao djeca, nećete ući u kraljestvo nebesko. Da bi mi primili Boga koji može preobraziti naše srce, potreba nam je djetinji duh, djetinje srce.
Okupljanje u Sinju je i simbolično. Ovdje su svi štovatelji krvi Kristove došli nebeskoj majci u krilu, te zajedno s brojnim hodočasnicima uputili svoje molitve Isusu i Mariji. To je jedno zajedništvo, ljubav, prijateljstvo. Ono, mislim, ja se inače u crkvi osjećam kao doma, tako da eto, ovaj, gospi, majci uvijek je lijepo doći u posjete. Evo. Dan obitelji krvi Kristove održava se još od 2016. godine, redovito na mjestima koja onima koji pripadaju ovoj velikoj obitelji imaju posebno značenje. Prvu godinu u Banju Luci, gdje su korijeni naše družbe, 2016. zatim 2017. u Pleternici, gdje su nakon Drugog svjetskog rata ubijene dvije naše sestre mučenice. 2018. smo bili u svetištu Svetog Josipa u Karlovcu i 2019. u Udbini. Dakle, biramo uvijek jedno tako značajno povijesno ili naše hrvatsko svetište. 3 godine je bio mali prekid radi, znamo, epidemijskih mjera i evo ove godine smo se odlučili nastaviti dalje i nadamo se proslijediti u svim narednim godinama. Svaki puta negdje drugdje. U povodu 100. godišnjice rođenja i 40. obljetnice smrti u Zagrebu je održana Večer sjećanja na fra Ivona Čuka, pokretača prvog hrvatskog katoličkog glasila u duhu koncila, glasnika svetog Antuna Padovanskog, današnjeg Veritasa. Program je započeo misom u bazilici svetog Antuna Padovanskog, koju je predslavio provincijalni ministar hrvatske provincije svetog Jeronima Franjevaca Konventualaca fra Miljenko Hontić. U sklopu Večeri sjećanja, koja je održana u dvorani Svetog Franje, samostana Svetoga Duha, okupljeni su, između ostaloga, mogli čuti svjedočanstvo fra Ljudevita Maračića, koji je imao priliku surađivati s fra Ivonom, vrsnim propovjednikom, govornikom i piscem duhovnoga štiva. On je pionir katoličkog tiska. Nakon rata su vlasti bile zabranjene 15 pune godina. Nijedan katolički list nije smio uopće izlaziti. Kada je počeo koncil 62. godine, Uskrsu, dakle malo prije početka koncila, on je probio led. Riskirao je, ono je imao to veliki rizik, je mogla biti zabrana i očekivala se zapravo zabrana. On je to riskirao, krenuo i nakon njega je lavina katoličkog tiska. Tako da mu se može zaista zahvaliti da je bio hrabar, odvažan i krenuo je sa glasom tog Antuna, koji je kasnije promijenio naziv u Veritas, taj list mjesečno i dan danas. Po mojem mišljenju ona odigrala zaista važnu ulogu. U početcima je bio jako važan zbog davanja informacije, jer drugih informacija nije bilo. Kasnije glas koncila, po prilici pola godine kasnije krenuo i onda ostali Kana i tako da je bilo puno ponuda. Dakle, u početcima on probio led. Dao je puno informacija, pouka. Tako da ljudi su vrlo rado ga čitali, jer sam sam podatak da je krenuo sa 4000 primjeraka, a nakon 4 godine 40.000 primjeraka, 10 puta se udostručila naklada. To pokazuje da su ljudi čitali. A nakon toga počeo padati, kao što sav tisak pada, danas je oko 5000 tu negdje blizu, ali još uvijek zadovoljava. Fra Ljudevit je 12 godina bio bliski suradnik i zamjenik fra Ivona, a kasnije, punih 26 godina, glavni urednik Veritasa. On nije bio svojevrstan, tako nije ga se moglo, nije kopija da bi ga se moglo imitirati. Da. Ali puno toga sam mogao naučiti od toga, a to je recimo da se ne oslanjam na svoja neka prethodna znanja, zapravo nisam ne imao, nego pratim druge, čitam, pogotovo me upozoravao na inozemni katolički tisak, posebno talijanski, francuski. Ta dva jezika on je jako dobro govorio, a ja dobro govorim, tako da mi je to jako puno pomoglo. Nisam završio nijakvu novinarsku školu, u ono vrijeme nisam ni dopuštali, ali on mi je zapravo omogućio i forsirao da završim na Filozofskom fakultetu hrvatski jezik i književnost, što mi je jako puno pomoglo. Događanje su zajednički organizirali Hrvatska provincija Svetog Jeronima Franjevaca Konventualaca i Hrvatsko društvo katoličkih novinara.
Pa Hrvatsko društvo katoličkih novinara željelo je podsjetiti, posebno zato što je ove godine obljetnica 100. rođenja i 40. smrti fra Ivona Čuka, na tu važnu osobu hrvatskog katoličkog novinarstva, ponajprije dati uzor mladima, odnosno vrlo često zaboravimo na one stare koji su gradili katoličko novinarstvo. Željeli smo svrnuti pozornost, jer on je bio i dugogodišnji novinar, dugogodišnji urednik Veritasa, na sve one vrijednosti, jednosti, istine, zauzimanja za evanđelje, svjedočenja i za hrvatski identitet i vjernosti crkvi, na što smo možda kroz sve ove godine ga nekako stavili u zapečak i zaboravili. Zapravo društvo, ne samo o fra Ivanu Čuku, nego započeli smo i sa jednom edicijom zajedno sa Glasom koncila o Smiljani Rendić, koja je bila istaknuta katolička novinarka i kolegica je objavila i knjigu o njoj, tako da želimo i kroz naše djelovanje ukazati na te primjere, svijetle primjere iz povijesti katoličkog novinarstva, kako bi bili i uzori mladima, ali da bi se onda i povjesničari, oni koji se bave katoličkim medijima, mogli osvrnuti na povijest katoličkog tiska koja je zaista bogata u Hrvatskoj. Pa Verita svakako ima svoje mjesto još od svojih početaka do danas. Danas je naravno moderniziran i ima mjesto u modernijem ovome dijelu medija. No ja uvijek svoje studente, s obzirom da predajem i na komunikologiji na Hrvatskom katoličkom sveučilištu, potičem da se vrate i onim starim izdanjima katoličkog tiska, jer tamo mogu jako puno naučiti i o povijesti crkve, ali i o načinima na koji se katolički tisak i katoličko novinarstvo razvijelo. A Verita svakako u tome ima jako važnu ulogu i tada u vrijeme oca Ivona Čuka, ali i kroz njegove nasljednike i do danas. Uz fra Ljudevita u programu su sudjelovali i fra Ivan Bradarić, također jedan od bivših glavnih urednika Veritasa, te Neno Kužina, dopredsjednik Hrvatskog društva katoličkih novinara. Program je glazbeno obogatila Klapa Antonius. Samo da putuje, samo